Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. U svakom slučaju, događaj vikenda je odgovor hrvatske predsjednice gospođe Kolinde Grabar-Kitarović gospodinu Miloradu Pupovcu i to je nešto što ćemo u svakom slučaju komentirati danas. Gost komentator bujice je danas gospodin Ivan Hrstić, novinar, kolumnist Večernjeg lista i čovjek sa N1 televizije. Gospodine Hrstiću, dobar večer. Dobar večer. Na početku ćemo vidjeti eto pismo koje je naša predsjednica poslala najpoznatijem hrvatskom etnobiznismenu. Pismo je malo duže. Za razliku od svih drugih medija, mi smo se trudili pustiti u istinu najveći dio pisma, pa ćemo sljedećih 10 minuta vidjeti ono što je najzanimljivije u tom pismu. Poštovani gospodine Pupovac, uvelike sam suglasna s vama u tvrdnji da je u hrvatskom društvu porasla nesnošljivost. Posebno snažno osjetila sam to odmah nakon povratka u Hrvatsku u rujnu 2014. godine, nakon šestogodišnjeg izbivanja radi diplomatskih dužnosti, koliko god sam tijekom godina rada izvan Hrvatske bila povezana s domovinom. Ipak, vrativši se u Zagreb, osjetila sam tada ogromno razočaranje i brigu, jer je Hrvatska očito otišla unatrag kad je riječ o međusobnom uvažavanju i poštovanju. Bila sam vrlo neugodno iznenađena sveopćim pesimizmom i vrlo niskom razinom političke komunikacije, kao i neprimjerenim i nadasve neodgovornim etiketiranjem. Imala sam potrebu i tada to javno isticati. Nažalost, takvo ozračje nesnošljivosti drastično sam doživjela upravo u izbornoj noći, nakon prvoga kruga predsjedničkih izbora, kada je bivši predsjednik Vlade Republike Hrvatske izrekao rečenicu ili mi ili oni. Moj program bio je i danas je zajedništvo, pa je moje zaprepaštenje bilo tim veće što sam od onih koji formalno prisežu na toleranciju doživjela isključivost i poziv na radikalizaciju političkih razlika, sve do poziva na neku vrstu društvene eliminacije. Želimo li dakle govoriti o uzrocima koji su potaknuli narastanje netolerancije i jačanje poruka mržnje, ne možemo mimoići takve radikalizirajuće poruke i ne upitati se koliko su one ohrabrivale istomišljenike, kao i neistomišljenike na slične postupke. Samim time, poštovani gospodine Pupovac, u suglasju s vama da je u Hrvatskoj porasla nesnošljivost, ipak moram jasno kazati da taj proces nije započeo nakon formiranja izbora nove vlade, nego mnogo prije. Nažalost, u toj retorici se ustrajava, pa predsjednik sada vodeće oporbene stranke u Hrvatskoj ističe drskost i bezobrazluk kao navodno jedini jezik koji neki razumiju i obećava pokazat ćemo im što je pakao, we'll give them hell. Stoga je neizbježno upitati se nisu li naposljetku i vaša osobna negativna iskustva bar djelomice posljedica takvog višegodišnjeg, namjernog ili nenamjernog, stvaranja ideoloških i svjetonazorskih napetosti. U svome pismu spomenuli ste kao žrtve prijetnje i izljeva govora mržnje više javnih osoba i organizacija. Osuđujem zajedno s vama takve postupke. Dužna sam međutim ustvrditi da među osobama koje ste naveli ima i onih koji svojim javnim djelovanjem godinama provociraju, iritiraju pa i vrijeđaju najveći dio hrvatske javnosti, neistinito prikazuju i čak izruguju domovinski rat i u osnovi niječu stvarnost, a implicitno i samu ideju hrvatske države, stvarajući tako ozračje napetosti, isključivosti i netolerancije. To nikako ne navodim kao opravdanje vrijeđanja ili prijetnji tim osobama, što držim nedopustivim. Smatram, međutim, kako u prosudbi neželjenih pojava, uzimajući posebice u obzir i činjenicu da protekli godina tijela državne vlasti ni jednom nisu reagirale na takva izrugivanja i provokacije, treba biti objektivan. Kao hrvatska predsjednica dužna sam štititi dostojanstvo svih građana, svih manjina, no vjerujem da ćete se složiti i dostojanstvo hrvatskog naroda i vrijednote na kojima je stvorena hrvatska država. Utoliko, kada već, premda izvan potrebno kritičkog konteksta, navodite spomenute osobe kao one koje su, zaključiti je prema vašem mišljenju, zadužile hrvatsko društvo, a ipak su izvrgnute prijetnjama i uvredama, što ponavljam, ne opravdavam, bilo bi jednako potrebno navesti
bar neke osobe koje su doživjele uvrede, poniženja, pa i represiju, samo zato što su kao hrvatski branitelji, pripadnici drugčije političke opcije ili jednostavno kao hrvatski državljani, izražavali svoje mišljenje ili uvjerenje. Kako primjerice okvalificirati ono što je nedavno doživio član moje uže obitelji usred Rijeke, da prolaznik pljune na nj i dobaci mu ustašo? Vjerujem kako ćete se složiti sa mnom kako takav gest nije izraz snošljivosti. Netko je počinitelja tog akta negativno radikalizirao. Skriva li se taj netko možda iza riječi tolerancija i suživot? Ali nije to jedini vidik nesnošljivosti. Osobno imam, nažalost, gotovo svakodnevno iskustvo da me se izjavama i komentarima diskriminira i diskreditira samo stoga što sam žena. Želim biti vrlo jasna. Onako kako treba osuditi postupke koji su upereni protiv ravnopravnosti, sigurnosti i dostojanstva političkih, etničkih i drugih manjina u Hrvatskoj, tako treba osuditi i sve postupke koji vrijeđaju hrvatski narod i bilo koju većinsku zajednicu. Snošljivost pretpostavlja uzajamnost uvažavanja i poštovanja, stoga se očite provokacije i vrijeđanje nacionalnih osjećaja hrvatskog naroda i goleme većine hrvatskih državljana koji vole svoju zemlju ne mogu nazivati performansima, novinarskim ili umjetničkim slobodama ili satirom. U potpunosti podržavam slobodu govora i umjetničke slobode, uključujući i satiru. Isto tako, međutim, držim da sloboda izražavanja pretpostavlja odgovornost i da nikada ne smijemo prijeći granicu nakon koje javna riječ postaje sredstvom uvrede drugoga. Kada je jedan hrvatski tjednik u vrijeme dok sam još bila ministrica prenio karikature proroka Muhameda objavljene u stranom tisku, rekla sam tada da se ne slažem s njihovim objavljivanjem jer sloboda izražavanja mora znati razlučiti granicu kada prelazi u vrijeđanje drugih. Isto tako gledam i na uvredljiv tekst u Novostima, tjedniku koje izdaje Srpsko narodno vijeće, a financiraju ga hrvatski porezni obveznici, u kojemu se izruguje hrvatska himna. Zar je to, kako njegovo izlaženje opravdava glavni urednik lista, doista satira? Podsjetit ću još samo na istovrsnu satiričku zluradost u spomenutom tjedniku zbog pada dvaju migova hrvatskog ratnog zrakoplovstva, a sve bez reakcije izdavača i nadležnih državnih tijela unatoč evidentnom vrijeđanju osjećaja hrvatskog naroda. Nisu li i to događaji koji itekako stvaraju kontekst atmosfere netolerancije, na koju opravdano upozoravate? Koliko mi je poznato, takvi postupci nisu osuđeni ni od jednog pojedinca ili organizacije koje ste u svom pismu naveli kao žrtve prijetnje i govora mržnje, kao ni od jedne druge organizacije ili pojedinca koji se samozvano smatraju čuvarima demokracije i tolerancije. Zašto stalno izbjegavamo osuditi komunizam, iako je on ne manje od fašizma nastao i održavao se raznim oblicima zločenja i kršenja ljudskih prava, i to desetljećima? Slijedom toga, jednako se postupa kada je riječ o kvalificiranju zločina tijekom i nakon Drugog svjetskog rata. Ako se naime nedjela jedne ratne strane opravdano nazivaju fašističkim zločinima, jer oni to jesu i ne mogu se ničim opravdati, dok se međutim ratni i poratni zločini druge strane opravdavaju osvetom ili floskulom da svatko tko je ubijen bez suđenja nije nevin, samo mu nije sudskim procesom dokazana krivnja, kako smo nedavno mogli čuti od jedne saborske zastupnice, onda je to vrlo zabrinjavajuće i štetno za društveni mir i narodno zajedništvo. Kada se dakle govori o stvaranju atmosfere mržnje, straha i potencijalnog nasilja, onda valja imati na umu da izjave poput spomenute ne samo obezvrijeđuju načelo presumpcije nevinosti, nego vrijeđaju desetke tisuća hrvatskih i ne samo hrvatskih obitelji, čiji su članovi mučeni i ubijeni nakon završetka Drugog svjetskog rata. To je okolnost koja tim zločinima daje dodatnu težinu. Moji nona i nono koji su bili pripadnici partizanskog pokreta znali su me srećom poučiti da razlikujem domoljubni antifašizam, koji jest naša povijesna vrednota, od mržnje, nasilja i osvete. Treba li podsjetiti na to da za te zločine nitko nije osuđen unatoč brojnim spoznajama o njihovim naredbodavcima i počiniteljima? Nažalost, upravo se to razdoblje hrvatske prošlosti, kako sam pokazala, često zlorabi za jednostrana etiketiranja. Podsjetit ću samo koliko je u proizvodnji ozračja ideološke isključivosti iskorištavana svastika na poljudu, a da počinitelji i samim time ni motivi nisu utvrđeni. Najlakše je lijepiti etikete i diskreditirati i diskvalificirati ljude, ali to nije prihvatljivo i tome ću se usprotiviti.
Kako sam spomenula, moja politička platforma na kojoj sam dobila izbore jest zajedništvo, a ne razdor. Želim da svi Republiku Hrvatsku osjećaju kao svoju domovinu i svoju državu, da u njoj mogu ostvariti svoje životne težnje u ozračju građanske ravnopravnosti, snošljivosti i mira. Međutim, isto tako očekujem da tom ozračju svi hrvatski državljani daju dužni prinos, pri čemu posebice smatram odgovornim ljude koji po naravi svoje javne službe imaju veće mogućnosti utjecati na stvaranje javnog ozračja. Snošljivost i izgradnja suživota stvar je uzajamnog uvažavanja, a ne beskrajnog jednostranog popuštanja radi mira u kući i voluntarističkog ideološkog arbitriranja. Želim da hrvatsko društvo na temelju istinske snošljivosti, uvažavanja i otvorenosti istini prevlada razdiobe koje ga opterećuju. S poštovanjem, Kolinda Grabar-Kitarović. Eto, dragi gledatelji, možda malo duži prilog nego inače, ali mislim da je fair i korektno našim gledateljima, posebno onima koji možda nisu imali prilike vidjeti cijelo pismo, da ovo čuju. Gospodine Hrstiću, vi ste među prvima to komentirali na više portala. Ja sam vašu izjavu vidio na portalu Direktno. Recite mi, kako ste vi doživjeli ovu prepisku između Pupovca i hrvatske predsjednice gospođe Kolinde Grabar-Kitarović? Mnogi su prenijeli ono što sam napisao, ali nije sad bitno na koji način je to došlo do tamo. Potpisujem zapravo gotovo sve što je predsjednica rekla, bez obzira što su se našli odmah neki koji kritiziraju, kažu da to nije način na koji bi se predsjednica trebala obraćati, kao ona je trebala samo reći hoće li doista zaštititi Pupovca ili eventualno neće. No, očito im ne odgovara što ona zapravo tu serviranu loptu iskoristila i poslala ovako jasnu i opipljivu lekciju cijeloj hrvatskoj javnosti. Pretpostavljam da dobar dio nije to čuo u cijelosti, tako da možda i dobro što je pročitano sad ovako od početka do kraja. Naime, ona je itekako u pravu da se njoj, što možda jedino nedostaje, u potpunosti nije do kraja rečeno. Dakle, sam Pupovac, mislim da je on prva osoba koja bi se trebala zapitati koliko je on sam doprinio pojačanju nesnošljivosti u Hrvatskoj u posljednjih nekoliko godina. Dakle, što je sve on sam napravio ili što može napraviti ili prestati raditi da toga u budućnosti bude manje. To je ono prvo što je on trebao sam sebi postaviti pitanje kad se to jutro pogledao, gledalo prije nego je poslao to pismo koje naravno nije bilo namijenjeno predsjednici, nego bilo namijenjeno cijeloj hrvatskoj javnosti. Radi se o tipičnom političkom reketarenju koje je zapravo poruka: ako ne ispunite, ne date mi ono što ja od vas tražim, ja ću podići buku i Hrvatsku ću predstaviti u negativnom svjetlu. I to ne bi bio prvi put, vjerojatno ni zadnji. Da, zbog sličnih situacija je i ideološki potpuno drukčiji predsjednik, to je bivši predsjednik Ivo Josipović, bio bijesan svojedobno na Pupovca i nazvao ga etno biznismenom. Je bio potpuno pravo. Da. Ovo što sad ljudi zapravo, čuo sam malo komentare i po društvenim mrežama i drugdje, mnogi našu predsjednicu ovdje uspoređuju sa prvim hrvatskim predsjednikom doktorom Tuđmanom, naročito sa onom epizodom kada je on apsolutno državnički postavio američku tadašnju državnu tajnicu Madeleine Albright tamo gdje joj je mjesto. Drugi pak zamjeraju predsjednici da se obratila samo onako sa simpatijama jednom, doduše većinskom dijelu građana Hrvatske. Kako vi na to gledate? Može li se ovaj potez hrvatske predsjednice i ovo odlučno ne Pupovcu usporediti s onim Tuđmanovim ne Madeleine Albright? Naravno da ne može, to bi bilo pretjerano. Dakle, može se usporediti s ovim što je napravio Josipović. Dakle, samo što je to ona napravila na puno kulturniji način. Dakle, Josipović je krenuo u obračun sa Pupovcem tek kad su oni počeli objavljivati negativne stvari o njemu i to je zapravo bila kontrola štete, protureakcija. Protunapad je najbolja obrana. Ona je ovdje u ovom trenutku nije bila direktno sama napadnuta, ali osjeća da je na neki način Hrvatska napadnuta i brani poziciju Hrvatske u ovoj priči koja još nije doživjela svoj vrhunac i u sljedećim danima će sasvim sigurno
mnogi pokušati dovući artiljeriju sa strane kako bi povećali pritisak na aktualnu hrvatsku vladu da promijeni neke ljude dana i da na koncu oslabi svoje vlastite pozicije kako bi što prije moglo doći do smjene. Ono što je zanimljivo, evo, Mesića ćemo pamtiti kao predsjednika koji je imao neki stav, bez obzira što se većina ne slaže s njegovim stavima, on je povukao odlučan potez kad su bili u pitanju generali, doduše mnogi su to smatrali ne baš hrvatskim potezom. Njegovo svjedočenje u Hagu je također jedan od poteza po kojima će se pamtiti Stipu Mesića, opet kažem, ne dobar potez. I u Josipovića će se možda pamtiti po tome što je tri puta poljubio i Nikolića i Tadića po izjavi o ustaškoj zmiji, a predsjednicu Republike u nedavnim istraživanjima, barem tako drugi mediji kažu, pamtit će se po tome što je izbacila Tito u bistu, što je vratila pokroviteljstvo nad Blajburgom, ali i po pismu Miloradu Pupovcu. Unatoč tim svim potezima, neki gledaju to negativno, drugi pozitivno, hrvatska predsjednica je ocijenjena sa vrlo dobrom i odličnom ocjenom od čak 53% građana Hrvatske, i to u anketama medija koji uopće nisu skloni, niti su je bili u kampanji, niti sada, i čisto sumnjam da oni recimo provode ankete u Imotskom, u Hercegovini, u Vukovaru, oni se više drže takozvanih urbanih sredina, pa valjda ankete provode u centru Zagreba, Rijeke, Splita, možda i u Varaždinu, ali u ovim krajevima predsjednica ima i puno veću popularnost koju sam nabrojao, mislim na Imotski, Hercegovinu. Kako to da anketari ne zovu baš u ta mjesta? Pa vjerojatno, zato ima i praktičnih razloga, ne samo onih smišljenih. Neću uopće prejudicirati što anketari rade. Znamo da anketama ne možemo baš previše vjerovati, iako smo doista na posljednjim izborima vidjeli da su neke ankete koje smo, pa i ja osobno, odbacivao unaprijed zapravo bile poprilično blizu. Dakle, ipak treba biti oprezan pri takvim ocjenama. Što se tiče toga po čemu će pamtiti predsjednicu, ja se nadam da to doista neće biti po tome što je napisala Miloradu Pupovcu, kao što zapravo ne pamte ni Josipovića po tom što je zaratio sa Pupovcem u određenom trenutku. Ona pred sobom ima još najmanje 4 godine, a ako ovako nastavi, vjerojatno će imati osiguran i drugi mandat. Dakle, mislim da tu ima još dovoljno prostora i da će ove neke epizode vrlo brzo biti zaboravljene. Mislim da Milorad Pupovac nije osoba koju bi trebalo dugo pamtiti u hrvatskoj povijesti. Ipak iritira ljude i zato su valjda ljudi sa simpatijama gledali. Još uvijek je tu, naravno. Da, on je tu. Recite mi, ajmo sad to u bit ovog pisma. Kada netko neprestano provocira, onda izazove reakcije. Naravno, reakcije mogu biti svakakve i one koje nisu u skladu sa zakonom, naravno da svi osuđujemo. Međutim, kao što ste i sami rekli u prvom onom odgovoru, radi li to Pupovac zapravo da bi opravdao svoje postojanje, baš kao i u jednom drugom slučaju, to je slučaj ministra Hasanbegovića, mnogi mediji provociraju zato jer na taj način opravdavaju svoje postojanje, naprosto moraju izmisliti fašiste da bi onda oni bili antifašisti i da bi za to mogli dobivati novac. Pupovac, što se tiče fašista, nije prvi. Ima tu prvaka koji imaju sasvim jasan hrvatski predznak, koji su kolovođe tog procesa, ali on jest onaj koji je zamijetio da mu je u ovoj tranziciji vlasti na Trgu Svetog Marka pobjegao dio kolača na kojeg on nekako računa kao da je njegovo prirodno pravo, i to ga je itekako zapeklo, i ovo je zapravo poruka: ne možete me zaboraviti, ja itekako i dalje imam aduta u svojem rukavu, dakle ako ne ispunite barem dio mojih očekivanja, vidjet ćete što ja sve mogu. To je oblik političkog reketarenja, posve nedvojbeno. Ali ovi drugi su zapravo mnogo veći problem. Dakle, sa vrha hrvatske vlasti u protekle 4 godine smo slušali zapravo govor mržnje, jer ako vi poručujete dijelu hrvatske javnosti da su fašisti, a fašiste znamo što je
nasilje u hrvatskom nasljeđu, što se s fašistima rade. Dakle, smrt fašizmu je krilatica koja je sasvim dozvoljena. Prvo nekoga označiš da je fašista, onda naravno nakon toga možeš s njime raditi što god hoćeš. To je itekako poruka koja onome kome je upućena izaziva strah, i to je poruka koja izaziva radikalizaciju hrvatskog društva. I ona je smišljena. Dakle, proteklih 4 godine radikalizacija je provođena planski, upravo zato što se radilo o vlasti koja nije imala apsolutno nikakvog načina znanja, sposobnosti da se nosi sa onim stvarnim problemima u ovom društvu. Išli su na kartu podjele kako bi sebi privukli ljude koji inače ne bi dali nikada glas za njih, pokušati ih uplašiti na sve moguće načine da dolazi desna najezda koja će ih pregaziti, da je zapravo Zoran Milanović i oni oko njega da su jedina garancija da će oni pri tome biti zaštićeni. I mnogi su na to nasjeli. Kako vi, evo, kao čovjek koji to zapravo često analizira i komentira, kako gledate na glavne poruke Zorana Milanovića na koje je ukazala i predsjednica? Znači, njegov politički smjer, njegovo djelovanje svodi se od one poruke mi ili oni, preko drskosti i bezobrazluka, do političkog pakla koje je pripremio, a ono najnovije, evo, čini mi se, na Radio Dalmaciji, je čak išao s onako otvorenim, nakaradnim ruganjem kardinalu Bozaniću. Dakle, on se ruga sa poglavarom Katoličke crkve i to nitko nije označio kao govor mržnje. S druge strane, kada poglavari nekih drugih vjerskih organizacija pjevaju četničke pjesme, onda se niti ne smije reći da bi to mogao biti govor mržnje. Ako se radi o manjini, onda svaki put morate biti dvostruko oprezni, čak i kad neko izazove nekakvu reakciju, ona mora biti suzdržana, mora biti smjerom. Mislim da reakcija koju smo doživjeli sa Z1 prije nekoliko dana, kolega Marko je definitivno pretjerao, to nije bila reakcija kakva je bila primjerena, premda ja mogu djelomice njega shvatiti da može biti frustrirajuće što iznošenje takvog doista strašnog primjera da ljudi za koje mislimo da su civilizirani zapravo u potaji pjevaju četničke pjesme, da to na to niko ne reagira i ne smatra nečim o čemu treba pisati i govoriti, nakon toga doista možete biti frustrirani. No novinar sebi ne može dozvoliti onakvu reakciju, što naravno ne znači da reakcija koju je vijeće nakon toga poduzelo da je ona također da je ona primjerena. To je svojevrsna cenzura, kako god mi to okrenuli, bez obzira što u zakonu pisalo, Mirjana Rakić i društvo nisu imali sebi pravo uzeti u ruke i procijeniti što po zakonu jest govor mržnje. Ako mi po zakonu, ako u zakonu imamo govor mržnje definiran kao kazneno djelo, to znači da je državni odvjetnik taj koji procjenjuje je li neko počinio taj čin govora mržnje, i ako to pravosuđe, ako to na sudu bude utvrđeno, onda tek vijeće može djelovati. Ne može prejudicirati, ne može sebi uzeti pravo da bude sud. Jednostavno, tomu zakon nije dao. Njihova interna pravila nisu zakon Republike Hrvatske. Je li to možda i sukob dvije škole novinarstva? Jedne koje je učila većina do sada, to je ta ruska škola novinarstva koju oni predvode, a postoji jedna druga škola, američka škola novinarstva. Mi smo danas svjedoci kampanje u Sjedinjenim Državama. Vi imate Billa O'Reillya, imate Savage Nation, imate, dakle, na Fox Newsu i na cijelom nizu radijskih postaja, dakle, u elektroničkim medijima, primjere puno radikalnijeg govora, puno drukčijeg govora, puno slobodnijeg govora. Isto postoje povici i zahtjevi za zabranama, to Amerikancima ne pada na pamet. Zašto bi mi trebali biti ti koji se to ugledaju u rusku školu novinarstva, a ne u američku? Rekao bih da danas svako može biti novinar, dakle, gotovo, zapravo svako ko danas ima nekakav profil na Facebooku i piše je u neku ruku novinar. Ali to je naravno karikatura, to nije novinarstvo. Kao što primjeri koje ste naveli u Americi također nisu novinarstvo. To je politički šov. Zapravo je Bujica u prvom redu politički šov.
a manje novinarstvo. Vi ste također aktivist određene vrste, vi imate svoje carstvo ovdje za stolom i upravljate njime, kao što to rade na Foxu. To je politički potpuno legitimno. Ja to ne govorim da bi sad pljuvao po vama, nego jednostavno to je medijski fenomen koji postoji ne samo u Hrvatskoj, nego i u Americi i na zapadu svugdje, i to nije ništa novo, niti nešto što bi trebalo a priori odbaciti i reći da je negativno. Ali neke granice ne možemo prijeći. Dakle, ako je Marko rekao da oni koji prolaze preko trga moraju paziti hoće li izići poludjeli svećenik sa nožem u ruci, to jest prelaženje određene granice. Da. Ja znam da je to ipak bila parafraza nekih izjava koje su svećenici pravoslavne crkve govorili da se to njima događa. Ali to zapravo niko od gledatelja u tom trenutku nije znao, jer to nije njima bilo objašnjeno. Dobro, da ne odemo sad u širinu, vratimo se na Pupovca, ajmo sad vidjeti što građani glavnog grada misle o Miloradu Pupovcu. Šta mislite o Miloradu Pupovcu? Radije bi zadržala mišljenje za sebe. Mislim ovako, da uopće nije čovjek korektan prema Hrvatskoj gdje živi. Ajoj. Ne bih voljela svoje mišljenje reći javnosti. Ste Miloradu Pupovcu? Evo, to je sve. Lopo, koji ostali? Prije svega mislim da uzma si puno za pravo da u ime cijele srpske zajednice govori. On može govoriti nešto u ime svoje ime i u ime Srpskog narodnog vijeća, ali poistovjećiva to svoje istupanje sa cijelim srpskim narodom, mislim da nije u redu i da ne stoji. Non stop provocira i dobacuje i optužuje. Bolje nek svoje smeće pomete ispred prvog praga. Ste li zadovoljni odgovorom predsjednice? Pa svakako da jesam. Jesam, potpuno. Ja se slažem, jedino još tu gospođu ja poštivam. Predsjednicu našu ja poštivam još uvijek. A ovo ostalu gama ispred nje svu ne poštivim nikoga. Eto, mi puštamo narod da govori ono što misli. Ono što je interesantno, ljudi se, stvorena je zla takva atmosfera da se ljudi suzdržavaju uopće kad imaju negativno mišljenje, pretpostavljam da imaju, oni se suzdržavaju, ustručavaju se to reći. Dakle, vidimo da se i kod građana stvara svojevrsna autocenzura. Ne znam, kod novinara kad vas Radman tuži 10 puta, naravno da je cilj napraviti autocenzuru kod onih koji o njemu izvještavaju. Sad vidimo da i Pupovac možda ima sličnu strategiju, jer ljudi evidentno nemaju pozitivno mišljenje o njemu, ali se boje to reći pred kamerom. Možete mi komentirati taj fenomen? Pa ja mislim da veliki dio Srba u Hrvatskoj nema pozitivno mišljenje o Pupovcu. On ima zagarantiran dio glasova i sustav kakav postoji. Jednostavno njega privilegira na neki način i on to posljednjih desetljeća vrlo vješto koristi. Njemu nema lijeka, da tako kažem, nije lijek da se radikalizira javnosti, da se pokuša pogurati protiv njega nekoga koji je na rubu živaca, da ga napadne verbalno ili fizički. Jednostavno, treba svakog čovjeka zaštititi koji je izložen napadima, takve vrste naravno, ali to ne znači da moramo se suzdržavati i kritizirati iz pukog straha da će napad na Pupovca biti shvaćen kao napad na cjelokupnu srpsku manjinu u Hrvatskoj. To jednostavno ne može biti dozvoljeno, da se Pupovca identificira sa svim Srbima u Hrvatskoj i da ako napadneš njega, napao si sve. Jednostavno... Tim više što se i oni sami ograđuju od njega, naročito zbog nekih malverzacija. Ali dajte mi recite, gospodine Hrsiću, ovaj fenomen novosti. Govorili smo o Z1, govorili smo o kolegi Juriću. Zašto niko ne govori o suradniku novosti Dragi Kovačeviću? Ja sam pustio prilog u prošloj bujici. Riječ je o čovjeku koji je bio ministar takozvanog informisanja u takozvanoj SAO Krajini, koji je bio gradonačelnik okupiranog Knina, koji je hvalio ratnog zločinca Ratka Mladića svega 10 dana nakon stravičnog pokolja i genocida u Srebrenici. I nije nikakav problem da on radi za novosti, da tamo piše, da napada ministra kulture, recimo, a novosti se financiraju sa toliko miliona kuna iz džepova svih nas.
Mislim da je zapravo mnogo veći problem su hrvatska pera koja pišu u srpskim novostima i koja su tamo ušla kao, pa barem su rođeni kao takvi sad, da. Kako se oni sebe gledaju, ja neću u to ulaziti, oni vjerojatno vole Hrvatsku na neki svoj način, vjerujem da neki od njih i ne vole Hrvatsku, kakva god bila i da je neću nikada voliti, iako naravno nemam pravo sam reći ne može da, se to mjeriti, da ja mogu reći da je način na koji ja volim Hrvatsku jedini ispravan. Dakle, možda oni sebi utvaraju ili su uvjereni da oni to rade u korist Hrvatske. Iako za dio njih vjerujem da su svjesni da rade protiv. Što se tiče ovog primjera čovjeka koji je bio u strukturama Republike Srpske Krajine, a danas opet je dobio mogućnost naći se na nekakvim položajima gdje može opet utjecati na hrvatsku zbilju, to je poseban problem. To je problem nedostatka tog dijela lustracije, kao što prije toga nismo imali neke druge lustracije. To što smo mi proveli aboliciju, što smo amnestirali neke od, to jest većinu pripadnika tih snaga, to ne znači da su oni sad ne bi oprošteno i da se mogu naći na bilo kojoj poziciji preko noći kao da se ništa nije dogodilo. Dakle, lustracija je to da ti pokažeš da taj čovjek nije dostojan te pozicije. No, imamo mi i mnogo jače primjere, na primjer na čelu Hrvatske radiotelevizije imamo čovjeka koji je zadnji čelnik radiotelevizije Zagreb, koji je tu postavljen upravo zato što je bio zadnji predsjednik Saveza socijalističke omladine Jugoslavije, izvršni sekretar CK, izvršni tajnik CK SKH, postavljeni upravo kao takav. Ne zbog svojih sposobnosti, nego zato što ima takav ideološki background. Čak ste bili umjereni, a napravili ste uvod. Vidjet ćemo sad, evo režija će pustiti Telop treći po redu. Novi dokazi protiv Radmana. Pazite, tužio nas je. Molim režu da pusti, tužio nas je kada smo objavili da je bio suradnik KOS-a. Međutim, evo sada i ovo je dokument sigurnosno-informativne službe Ministarstva obrane Republike Hrvatske, službena zabilješka iz koje se vidi da je Goran Radman zaista radio za KOS. Dakle, oni kažu, prema analizi nađene dokumentacije i bilježnice pukovnika tog i tog, gore navedene osobe nalaze se u suradničkom odnosu KOS JNA, mislim sad na onaj prvi, evo još jedan put će pustiti Telop. Ovdje gore je i Mladen Penović, Milanovićev prijatelj, koji je bio zaposlenik centralnog komiteta, inače šef DUDI-a, dakle čovjek koji je raspolagao državnom imovinom. A vidimo ovdje i Goran Radman, direktor televizije Zagreb, suradnik KOS-a, a ovo drugo, ovaj sljedeći dokument koji slijedi iza službene zabilješke SIS-a, to je izjava koju smo već objavili, izjava pukovnika KOS-a Milana Damjanovića, ovjerena u Beogradu, dakle 95. godine, u trećem mjesecu, iz koje se vidi da je Radman radio, dakle, kao KOS-ovac, kao suradnik KOS-a. Ove dokumente prenijeli su neki portali u Hrvatskoj, mi smo sad to pustili našim gledateljima. Čovjek je radio za KOS, za neprijateljsku službu. I na čelu je Hrvatske radiotelevizije. Mogu li barem ovi dokumenti biti razlog za njegovu momentalnu smjenu? Naravno, ako bi bili autentični, da bi oni bili takako... Nemamo razloga ne vjerovati. Dakle... Ma imamo mnogo razloga ne vjerovati, jer znamo da postoje čitave industrije, proizvodnje raznih povjerljivih dokumenata, da se krivotvori sve što nije, je moguće. Ovo nije demantirano, dakle... Nije demantirano, ali da ne mogu uzeti zdravo za gotovo. Mene smeta već ova činjenica koju sam malo prije rekao. Mm-hmm. Dakle, da je on zbog toga što je bio sa takvom ideološkom pozadinom, kao što sam spomenuo, upravo zbog toga postavljen na čelo radiotelevizije Zagreb. I ono što je katastrofalno, bez obzira što se radi čovjeku koji je međuvremenu stvorio zavidnu menedžersku karijeru i očito potvrdio svoje sposobnosti, on je postavljen ne zbog tih svojih sposobnosti, nego zato da bi nastavio tamo gdje je stao. Da bi se na neki način pokazalo da tih 20 godina u međuvremenu nešto loše, a da ono što je bilo prije da je bilo dobro i da se može nastaviti na tom istom mjestu. Dakle, SDP-ove strukture su ga postavili kao takvoga, kao čovjeka koji može nastaviti tamo gdje je stao 1989. I to je katastrofa. I to je njihova politika. To je politika kao što je Josipović svoju kampanju pokrenuo sa Trga maršala Tita demonstrativno. Dakle, oni se ne žele odreći toga razdoblja i ako mi govorimo o revizionizmu
ustaškom koje se provodi posljednjih godina, zašto ne govorimo o revizionizmu ali, te vrste? Jer ovo što se provodilo protekle 4 godine, doista jest revizionizam. Pokušaj da se obrani ono što je bilo tijekom 45 godina. Ovako, jesu li ti pokušaj takozvanog ustaškog revizionizma zapravo izmišljeni? Jer kad god nekog kog i povezujete s tim pokušajima, pitate, svak se ograđuje. Evo, ja se ograđujem, mnogi drugi se ograđuju. Dakle, ograđujemo se od toga. Ali oni se ne ograđuju od Tita, oni se ne ograđuju od partije. Znači, na djelu je isključivo pokušaj rehabilitacije komunizma. Nema nikakvog pokušaja, nitko normalan neće pokušati rehabilitirati fašizam koji je poražen 45. godine. Znači, apsolutno oni moraju to izmisliti i gurati te teze da bi rehabilitirali komunistički antifašizam. Dakle, ne onaj De Gaulleov, ne onaj Churchillov, jer tako ki nije bilo na našim prostorima, nego boljševički, dakle onaj koji je likvidirao recimo jednog Andriju Hebranga. Dakle, jedina obrana koju oni imaju za tih 45 godina je taj pretpostavljeni antifašizam. Ali mi možemo govoriti o antifašističkom pokretu tijekom Drugog svjetskog rata, koji je imao svoju vrlo veliku povijesnu vrijednost i bez kojega Hrvatska ne bi vjerojatno opstala u granicama u kojima je opstala. Vjerojatno bi bila djelomice, neki dio bi bio amputiran nakon rata. I to je nekakva... Opstala je ona u manjim granicama i ovako. Ba dobro, ali... A što je sa državom? Evo, baš kad provociramo, znači, u pozitivnom smislu. Pa postojale su i države poput Finske, Slovačke, Mađarske, koje nisu imale nikakve antifašističke pokrete, pa su danas normalne demokratske države. Hrvatska i teritorij bivše Jugoslavije bio bi oslobođen i bez antifašističkog pokreta. To je sasvim jasno. No, zasluga tog pokreta je upravo u tome što je na neki način sačuvao barem obrise te Hrvatske u tom razdoblju. No, u tom trenutku zahvale staju, jer već 45. imamo posve suprotne tendencije. Dakle, Italija je bila fašistička zemlja, Austrija je bila, ajde, i također izvorište nacizma. Hitler je došao iz Austrije u ostalom. I oni su dobili demokraciju 45. Što smo mi dobili? Nama je uskraćena demokracija 45 godina. I sad bi mi trebali na temelju toga što se događalo tijekom Drugog svjetskog rata reći da je opravdano ono što se događalo 45 godina kasnije. Ništa ne može oprati i opravdati ustaški pokret i ustaške zločine. Da je Tito ubio 10 puta više ljudi nego što je ubio Pavelić, to opet ne bi opravdalo Pavelića. Dakle, nema to nikakve veze jedno s drugim. Ali nitko to niti ne pokušava. Tako je, ali svaki put kad vi govorite o komunističkim zločinima i posljeratnim zločinima, oni će vam pripisati da to radite zato da biste revidirali povijest Drugog svjetskog rata i da biste relativizirali ustaške zločine. Što je naravno apsurdno. To je nemoguće. Jednostavno, mission impossible. Ne možete to na nijedan mogući način opravdati. Ali na taj način oni vas ušutkavaju, da ne možete govoriti o onome što se tad zbivalo, da ne možete govoriti o krivcima. 45 godina smo i takako govorili o ustaškim zločinima, osvijetlili ih i kazna za to, golema cijena je plaćena, no niko nije platio cijenu za ono što se događalo od 45. pa zapravo sve to 90. Sad ćemo vidjeti opet onaj telop iz Novosti sa ministrom Hasanbegovićem. Međutim, ćemo otkriti nešto drugo, evo režija će sad pustiti, Splitska riva 93. naslovnica zapravo Novosti, ali sad ćemo vidjeti, dragi gledatelji, nešto posve drugo. Dakle, godinu dana, sad ja ne znam zašto iz režije, evo ovako, godinu dana nakon te fotografije, čovjek dolje desno, evo malo da iznenadimo javnost, je HOS-ovac Ante Topić, njegovu kapu na glavi ima ministar Hasanbegović. To je dečko iz Kaštela, on je godinu dana nakon fotografije poginuo. Javio nam se u redakciju Bujice njegov nećak Ante Kunac iz njemačkog Lihtenaua, gdje, nažalost, je morao izbjeći kao ekonomski emigrant. On nosi ime po svom ujaku, Anti Topiću. Razgovarao se mi sa sestrom, sa gospođom Milenom Kunac. Dakle, evo, možemo još jedan put pustiti to da vidimo. Kako vi to komentirate, gospodine Hrstiću? Evo, HOS-ovac je poginuo. Oni se nisu sjetili, možda, ko su ti dečki koji su tu na toj slici. Njegov nećak,
Ante, po kojem on ponosno nosi svoje ime, i bio je inače vrhunski sportaš i učenik, on je morao trbuhom za kruhom otići u Njemačku, poput mnoge druge hrvatske djece. Nije ostao ovdje, a njegov ujac je položio život na oltar domovine. Još mi je njegova mama ispričala jednu zanimljivu stvar. Nikad nije popio ni kap alkohola, ni ništa, a iz škole su ga skoro kao odličnog učenika htjeli izbaciti, zato jer je slučajno složio onako klupe, pa su ga optužili da je u obliku slova U složio klupe. Zamislite vi dokle to ide. I policija ga je po prijavi nekakve antifašističke udruge pozivala na obavijesne razgovore. Stvarno jedna čudna atmosfera, pomalo luda možemo reći. To je rekao i ministar Hasanbegović. Dobro, oni koji kreiraju fašiste ovih dana, njima je posve svejedno, ili kapa ustaška ili hosovska. To nema zapravo nikakve dvojbe. Njima su zapravo i hosovci, samo ustaše i ništa više. Imaju uniforme koje podsjećaju na ustaške, viču za dom spremni, pa ako je hoda kao patka i kvače kao patka, onda je valjda jest patka. Ali jest patka i u onom novinarskom smislu. Dakle, tu se vidi licemjerstvo Ivice Đikića, glavnog urednika ovog lista, za koga se dojučer očito pogrešno u javnosti smatralo da je također bio u mladosti u HOS-u. On je objasnio da je to bila samo neka njegova rugalica, da je imao samo 15 godina, ali je nakon toga opet priznao da je zapravo ipak pokušao ući u HOS, ali da mu nisu dali. Dakle, kod njega je problem nešto je nosio hosovsku kapu, nego zato što je htio nositi hosovsku kapu, ali mu nisu dali. On je bio doduše nešto mlađi nego što je bio Hasanbegović na ovoj slici, pa mu se može i opravdati što šta, ali ne i da nije točno znao što radi. On je dobro znao da je to hosovska kapa, bez obzira na to što je znao, napisao je da se radi o ustaškoj kapi i zavaravao hrvatsku javnost. Jer zna da bez slike zapravo nema ništa, da tekst ne bi proizveo ni djelić učinka da nije ta slika prikazana i predstavljena kao takva. Da sad čujemo građane, oni su ipak najvažniji, što građani glavnog grada misle o ministru Hasanbegoviću, a mi ćemo anketirati ljude u drugim krajevima Hrvatske. Krećemo sa Zagrebom. Mislite li da Hasanbegovića napadaju zato što ukida milijune neprofitnih medija? Pa normalno. Normalno, ja sam gledao neki dan na TV, ne znam koje je bilo TV, mislim Z1. Gledao sam njegovo izvješće kompletno. Što je čovjek kriv? Što je on napisao istinu? Istite stvari u svom diplomskom što je napisao i sad njega sad smeta ono svima komunistima. Neki iz ovih političkih razloga, a neki iz tih materijalnih. Oni rade linč na našem ministru Hasanbegoviću. Čak mislim da je to motivirano zato što je on muslimanske vjeroispovijesti. Pa ja mislim da je on čovjek u redu. Gledajte, u ovoj situaciji nema se novaca. Bile su mnoge nevladine udruge i svaka čast treba i to raditi i biti aktivni u tome, ali ako se nema novaca, onda se treba rezati. Ako se penzionerima misli u bliskoj budućnosti reza penzije, treba se onda to. Podržavam svakako ministra Hasanbegovića na pogotovo oko financiranja medija i udruga, da to to ipak ide na te poreznih obveznika i meni nije jasno da neko ko uživa sve te privilegije dobija novac od poreznih obveznika da pljuje po državi Hrvatskoj, po njenim građanima. Mislim da to ne ide na čast nikom. Mislim da je na njega podignuta prevelika medijska hajka, to je moje mišljenje osobno. Hasanbegović je jedan od najboljih ministara u ovoj vladi, što ja mogu kao laik sa strane vidjeti. A ovo što je nosio kapu sa hrvatskom šahovnicom, to je sasvim normalna stvar, ali mnogima to smeta. I nažalost, mislim da se neće njihova želja ispuniti da ga smijene. Pa ne znam, danas je sramota biti i domoljub. Baš ga ne bi popljuvala ko što ga svi pljuju. Mogu oni raditi hajke kakve hoće, ali narod se očito prevariti ne može. Jedan visoko pozicionirani dužnosnik mi onako diskretno rekao ovih dana da se radi skup potpore Zlatku Hasanbegoviću,
došlo bi na Jelačić plac 100.000 ljudi. Mislim da nisu uopće daleko od procjene dobre. Kako vi komentirate taj neuspjeh medijskih nasrtaja na njega? Zapravo oni nisu uspjeli, oni su mislili čovjeka etiketirati, obilježiti, možda i smijeniti i sve im je palo u vodu. Nije još palo u vodu jer ti napadi neće tek tako prestati. Mislim da zapravo nismo vidjeli još uvijek vrhunac tih napada, još će biti mnogo, mnogo neugodnosti. Ali šta mogu? Sve su otkrili što su imali. Što još mogu? Pa mogu izvlačiti možda pojedine primjere koje će predstavljati na svoj način. Vidjeli smo da je čak i njegova izjava koja je objašnjavao što je zapravo radio u to doba i što je zapravo opisao, besramno izmanipulirana. Ja mogu razumjeti političke aktiviste. Mi smo zapravo i dalje, mi smo i dalje u izbornoj kampanji. Ali ne mogu razumjeti novinare koji besramno stavljaju točku usred rečenice i prenose samo polovicu rečenice. Dakle, a zamislite samo kako su trčali, bilo mi je smiješno tamo na inauguraciji naše predsjednice, kad je došao Aleksandar Vučić. Više predsjednica nije bila zvijezda u tom trenutku, zvijezda je bio Aleksandar Vučić. Išli su za njim kao da im baca krekere. A vi imate situaciju da je on godinu dana nakon slike gospodina Hasanbegovića sa dijelom HOS-ove odore u Glini govorio da je to srpski teritorij, da je Tuđman ustaša. Imate Nikolića koji je iste godine položio četničku prisegu na Romaniji. To za nikog nije problem. U Srbiji nitko to ne propitkuje. Tamo je to ok. Oni se ponašaju kao prava država, kao pravi narod. A mi se ponašamo kao da... Nismo još uvijek dobili Hrvatsku državu, iako smo je dobili prije 26 godina. Nisam baš siguran, je li to nekakav pozitivan primjer u tom smislu? Ali je primjer. Pa, primjer jeste, ali nije pozitivan. Dakle, ne mogu ga uzimati kao nešto što bi se trebalo događati i u Hrvatskoj. Apsolutno nikako ne mogu to prihvatiti. Kao što ne mogu prihvatiti one koji opravdavaju Mesića i njegova objašnjenja da je on samo zijevao ili da nije zapravo rekao da je Hrvatska dva puta pobjedila u Drugom svjetskom ratu, da je to zapravo značilo nešto sasvim treće, vrlo prozirna, nemušta objašnjenja i obradili su ga do samoga kraja. Evo sad se javlja čelnik Saveza antifašističkih boraca i kaže da bi se Hasanbegović trebao oprati kao što se oprao Mesić. Pa nisam vidio gore rugalice od te. No, sutra bi trebalo njega postaviti valjda da izdaje antifašistička uvjerenja za zaposlenje. A znate zašto se javlja Savez antifašističkih boraca? Eto možda zašto. Od Ministarstva branitelja, a o kulturi to radimo jedan veliki projekt koji ćemo prezentirati javnosti o svim novcima koji su dobili iz proračuna na ove ili one načine. Samo iz Ministarstva branitelja, gdje je sad aktualan slučaj Glavašević, koji eto potroši 70 i nešto tisuća kuna za put u Skandinaviju, gdje nije vozio recimo bolesnu Milu Horvat, kao što je to radio neko iz grada Zagreba, pa je završio u Remetincu, ovdje se to može. Ali evo, Savez antifašističkih boraca od Ministarstva branitelja 650.000 kuna, a za ljetnu školu mira, penzići su išli na more, 180.000 kuna. Zamislite, ljetna škola mira u organizaciji Saveza antifašističkih boraca plaća Peđa Matić Fred i oni se fino odmaraju na moru i uče miru ne znamo koga. Jesu li to zapravo, a to su i gledatelji načeli u ovoj anketi, stvarni razlozi napada na Hasanbegovića? U sklopu potrebitih mjera štednje zavrnuo im je pipicu. Nema sumnje da kad nekoga pritisneš tamo gdje najviše boli, a to je džep, da onda pobudiš najžešće reakcije. Svi su danas protiv ustašofilije, fašizma u Hrvatskoj, ali niko nije protiv ustaških kuna. Svima su te kune itekako mile i ne zanima ih kako se zovu, svih itekako rado prihvaćaju. Ovih dana u Hrvatskoj možeš postati ustaša i fašist preko noći, dovoljno je da zaniječeš službenu povijest SFRJ i nema nikakve dvojbe, sutra će te označiti i stavit će ti žig na čelo i teško ćeš se moći oprati. Njima trebaju
fašisti, jer bez fašista ne postoje antifašisti. Ako nema antifašista, onda nema ni objašnjenja za 45 godina nedemokratskog represivnog sistema. Ja mogu reći da nisam antifašist, nego sam protiv fašista. Da sam antifašist, onda bi vjerojatno bio i dalje za verbalni delikt, bio bi zato da ljudi idu u zatvor zbog ovoga što sam ja danas rekao, vjerojatno bi me sad dočekali na izlazu iz ovog studija i odveli maricom negdje na neko mjesto, ili bih bio za protiv rušenja Berlinskog zida, za kojeg znamo da se zvao antifašistički zaštitni zid. Dakle, antifašizam je nešto što u normalnim zapadnim zemljama gdje su se borili protiv fašizma i također ginuli, ne koriste više tu riječ jer znaju da je ona itekako kroz staljinističke režime na istoku Europe nepovratno ocrnjena, nepovratno ima mrlju koja se jednostavno ne može izbrisati. Dakle, neću govoriti o antifašizmu, govorit ću da sam protiv svakog totalitarnog režima, da sam protiv ugrožavanja demokratskih i medijskih sloboda, da svako može govoriti ono što hoće, ne ugrožavajući druge, i da zato ne smije plaćati nikakvu cijenu. Evo, mi čak razumijemo i kad neki novinari pišu pod lažnim imenima. Naprimjer, ima jedan pseudonim Ivan Violić. A to vam dođe ovako otprilike. Ne platite porez, dužni ste milijune, i da bi onda na lažan način mogli dalje varati državu i primat honorar, onda se ne zovete Davor Butković, nego Ivan Violić. I ja, zbog brojnog velikog interesa naše javnosti, ponavljam jednu zanimljivu epizodu. U zagrebačkom restoranu Carpaccio na WC-u susreli su se ugledni zagrebački poduzetnik, gospodin Hrvoje Petrač, i neugledni zagrebački novinar, Davor Butković, poznatiji kao Ivan Violić. Na kraju današnje emisije, evo, pogledajmo još jedanput kako je izgledao susret Violića i gospodina Petrača na WC-u Carpaccia. Kako ste, gospodin? Pa nije još pamet. Evo sam čekao se svečano. A, jel? Jel, kakan je bilo dobro? Neko smetnije tipu. Ne, vidim da je guza dobro radi, sam čuo. Bilo je... Kako ste, gospodin? Pa nije još pamet. A? Evo sam čekao se svečano. A, jel? Jel, kakan je bilo dobro? Neko smetnije tipu. Ne, vidim da je guza dobro radi, sam čuo. Bilo je... Evo, drage gledateljice, poštovani gledatelji, nećemo to komentirati. Kao što sam već rekao, Bujica je politički šou, često na rubu pleše kao i u ovom trenutku. Mi nama je uzor demokratska Amerika i dakle ne bojimo se ove ruske škole i mislim da je ovo baš ok. Kada Butković može svašta ljudima raditi, pa čak i pod lažnim imenom Ivan Violić, pa možemo mi valjda pustiti kak razgovara s uglednim građanima na WC-u. Gospodine Hrstić, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Pozdravljamo naše drage branitelje koji u Savskoj, zapravo na trgu Nevenke Topalušić, prosvjeduju već 484. dan zaredom. U srijedu ćemo imati jednu jako zanimljivu Bujicu. Govorit ćemo o toleranciji na vukovarski način, gdje se iz nacionalnih pobuda prebiju, recimo, hrvatski mladići i onda napadači dobe samo prekršajne, ali ne i kaznene prijave. Govorit ćemo i još nekim drugim slučajevima. Pustit ćemo i one snimke za koje Bojan Glavašević kaže da ćemo valjda pustiti nešto gdje jede malu djecu. Njemu je to sve jako duhovito i smiješno. Mnogima nije. Mi smo tu da, evo, puštamo ono što vi volite gledati, dragi gledatelji. Hrvatice i Hrvati, doviđenja u srijedu.